cijelo Bosanske Posave, Posavine koje organiziraju Kudovi iz Beča, Bosanska Posavina, Rubina, Raščica i Posavski Vez. Prije nego što krenemo sa našim redovnim programom, ajmo da vidimo da nismo zaboravili u vremenu korone, ovoga rata i inflacije igrati. Pa ćemo program otvoriti sa zajedničkim kolom svih Kudova, pošto su oni najvažniji, a poslije ćemo ići sa programom. Molim vas, ne idite preko podijuma. Prvi ulijeću kulturno-umjetničko društvo Bosanska Posavina Beč. Sljedeći koji dolaze na podijum je kulturno-umjetničko društvo Raščica Beč. Posavina da polako napusti zajedničko kolo i da se pripremi za svoj nastup. Pozdravimo ih pjeskom! Thank you.
Zamolio bih kud brčanskih Hrvata Rubinu već da napusti podiju. Nagrade vojnih djeskom zaslužili su. Molio bih kud posavski vez da napusti podijum, pozdravimo i njih pljeskom.